Sestra Aneli Ahmić, aktualne učesnice Realitija Elita 8, preminula je pre nekoliko dana što je izazvalo tugu među njenim bližnjima. Tragične vesti tada su objavljene na Anelinoj fan stranici na društvenoj mreži Instagram, a ovim povodom se sada oglasila njena rođena sestra Sita i to emotivnom objavom na pomenutoj socijalnoj platformi kako bi se oprostila od bliskog člana familije. Naime, uz sliku belog goluba na nebu, simbola onih koji više nisu s nama, Sita je poslala dirljivu poruku i izrazila bol zbog iznenadnog gubitka sestre od ujaka, koja je, kako se saznalo, preminula u 30. godini. Posvećanje radi velika tuga je sve članove porodice Aneli Ahmić u crno, a kako saznajemo, Anelina sestra Sita Ahmić završila je na lekovima za smirenje. Naime, izvor blizak Siti je ispričao kakva je situacija u porodičnom domu. Sita je jako loša, oni su bili svi povezani, to je baš bilo lepo sestrinstvo. ovome se niko nije nadao, baš tuga. Sita je završila na lekovima, nije mogla da se smiri. Baš joj je ovo teško palo. Sad mora i sahrana i sve da se a taman su stale na noge. A pored svega što im se dešava sa Aneli u eliti, ovo ovaj im je bio dodatan životni udarac. Govori izvor bliza kahmićima koji je dodao. Njihova sestra je bila nešto bolešljiva pre početka ali Sita i Aneli su bile sigurne da će ona to izgurati. Svi su bili tu za nju. Nije ni bilo nagoveštaja da će doći do ovog tragičnog ishoda. Ne znam kako će Sita nastaviti dalje, a mora. Što zbog Aneli, što zbog Nore, njoj su morali da saopšte šta se desilo jer oni ne kriju ništa jedni od drugih. Nadam se samo da će uspjeti nekako da nađu spokoj u ovoj situaciji.